U Zagrebu je Boris Gagić koji prati rasplet ove afere. Borise, je li USKOK nakon ispitivanja i službeno objavio za što se to Vidoševića tereti? Službenih informacija za sada još nema iz USKOK-a, ali ono što se zna jeste da je Nadan Vidošević ispitan u ovoj zgradi iza mojih leđa. Dakle, u USKOK-u ovdje je boravio nekih 2 sata. Ušao je baš kao što je izašao u pratnji policijske marice i s njim u automobilu bila je i šefica financija u Hrvatskoj gospodarskoj komori Josipa Mladinov. Kakva je bila njegova obrana, na čemu se temeljila? Dakle, nema nikakvih zvaničnih informacija i njegov odvjetnik nam je rekao da o tome ne može govoriti jer je to ipak tajna. Ranije je pred novinare izašao Branko Šerić koji brani jednog od osumnjičenih u ovoj aferi Remorker i rekao je da se radi o udruženom zločinačkoj grupi na čijem čelu je bio upravo Nadan Vidošević. Cilj je bio da se izvuku ta velika novčana sredstva iz Hrvatske gospodarske komore i da završe u njihovim džepovima. Nadan Vidošević postao je poznat još tamo 90. godina kada je bio predsjednik Hajduka. Nakon toga od 93. do 95. godine bio je ministar ekonomije u vladi ondašnjeg premijera Nikice Valentića. Potom je 18. godina bio na čelu Hrvatske gospodarske komore, a upravo je danas razriješen sa te funkcije. 2010. je bio i kandidat za predsjednika države i rekao je tada kako su baš borba protiv kriminala i korupcije njegovi ciljevi i da će to raditi ako bude predsjednik Hrvatske. A sada se upravo suočava sa takvim optužbama za kriminal i korupciju. Evo što je rekao njegov advokat. Ima je oznake tajnosti. Ja zaista je tog razloga ne mogu komentirati ovaj postupak. Da li možete samo reći da li iznosi obranu ili se brani u šutnju? Mi smo obvezatno po zakonu čuvati tajnu postupak. Prema tome, nažalost... Ne možete reći ni da će biti zahtjev za istražni zatvor? Ja ga ne postavljam, prema tome ja to ne znam. Evo, Boris, čuli smo ovu izjavu. Što slijedi nakon ispitivanja? Mirjana, čitava ova priča sada iz USKOK-a čini se seli se pred Zagrebački županijski sud. Kako nezvanično saznajem, danas večeras u 19. sati moglo bi tamo biti održano istražno ročište. Nakon toga sudac bi odlučio da li će se Nadan Vidošević u daljem postupku braniti sa slobode ili će biti u jednomjesečnom pritvoru i zbog uticaja na svjedoke i zbog mogućnosti da ponovi ovo kazneno djelo ili na koncu da pobjegne iz Hrvatske, ali sasvim sigurno više od tome znaćemo u narednim satima. Hvala ti lijepa, Borise, na ovim posljednjim informacijama. Hrvatski ministar